nakon sastanka dogovorili, jeste li ništa dogovorili trgovcima? Razgovarali smo s predstavnicima trgovačkih lanaca o kontinuiranom rastu cijena hrane i bezalkoholnih pića te konverziji kune u euro. Naime, inflacija je trenutno 13,5%, a kada pogledate tu strukturu inflacije, onda možete vidjeti da na nju najviše utječe upravo porast cijena koje se odnose na hranu i bezalkoholna pića. Vlada je u COVID krizi osigurala plaću u privatnom sektoru za 800 tisuća radnika. Mi smo u nezapamćenoj energetskoj krizi osigurali razumne i povoljne cijene i struje i goriva, a u takvoj situaciji trgovački lanci iz mjeseca u mjesec povećavaju cijene i sada u ovoj situaciji kada smo uveli euro podižu cijene i na takav način pokušavaju prevariti hrvatske građane. To je ono što im neće proći. A kada pogledate primjerice u 9. mjesecu imali smo situaciju da smo ograničili cijenu 9, da tako kažem, osnovnih proizvoda, a sve kako bi pomogli našim sugrađanima koji su u potrebi. Tada ste mogli čuti od trgovaca kako će propasti, kako će biti nestašice, a ništa od toga se nije dogodilo. A znate što se dogodilo? Od tih 9 proizvoda, čak 7 proizvoda imaju i niže cijene u odnosu na onu gornju granicu koju smo mi postavili. Znači, došlo je do konkurencije, cijene su se spustile, a tada je ukupno smanjenje cijena bilo za tih 9 proizvoda gotovo 30%. To je jasan pokazatelj da ima prostora za snižavanje cijena, a ne za kontinuirano dizanje cijena. I ono što sam poručio trgovačkim lancima danas, a to poručujem svima onima koji će ovu situaciju prelaska na euro pokušati iskoristiti da zarade na teret naših građana, još jednom im poručujem da im to neće proći i da će vlada učiniti sve, ama baš sve, da zaštiti standard hrvatskih građana. Kako to da su cijene goriva pale, da su one kroz cijeli ovaj period, primjerice cijena dizela, da je gotovo 2 kune niža u odnosu na ono kada ne bi bilo mjera vlade, da mi kažu tko je od njih pojeftinio proizvod. Gdje smo mi došli do toga da imamo pad cijena proizvoda u maloprodaji? Nije nitko od njih odgovorio na to pitanje. Također, rekao sam im da je primjerice struja u Sloveniji za skoro 60% skuplja nego kod nas, gdje je bilo osjetnog smanjenja cijena proizvoda kod nas. Nisam dobio odgovor na njih. Prema tome, ono što očekujemo u narednom periodu, da počnu smanjivati te cijene, a ne ih kontinuirano dizati, jer za to nema razloga. Mi na trgovačke lance, kao i sva druga poduzeća, gledamo kao na naše partnere. Prema tome, postupali smo u dobroj vjeri, s obzirom da na kontinuirani rast cijena koji se događa tijekom prošle godine, nismo očekivali da se nešto ovako dogoditi. Prema tome, danas smo im poslali jasne poruke da moraju voditi računa hrvatskim građanima jer su oni na prvom mjestu. Državni inspektorat postupa na terenu, je tako da će oni dati precizan izvještaj. Pazite, kada njih... I onda očito nemate nekakve informacije s obzirom da ste poslali, ne trebite da je došlo do povećanja. Kada vi razgovarate sa predstavnicima trgovačkih lanaca, sve u redu, nitko nije povećao cijenu, a i vi znate što se događa kad odete u bilo koju trgovinu, koliko vam novca treba da bi kupili nekakve stvari i proizvode koje vam trebaju za normalan život. Prema tome, došlo je do povećanja cijena, državni inspektorat, ali i sve druge institucije u okviru države će raditi svoj posao, sve kako bi štitili hrvatske građane.